Možete nam kratko prokomentirati utakmicu Hrvatske s Kanadom? Hrvatska Kanada izvanredno donijela, vratilo je ponos, vratilo sigurnost i to je najvažnije na početku. Fantastična. Na početku prvu minutu nisam vjerovala jel to se zaista događa, ali evo onda kasnije je bilo fenomenalno. Mislim da su dečki opravdali svo naše povjerenje i više. Vjerujte mi, ono jako dobro, pozitivno i znao sam da ćemo ih rasturiti. Ono. Bila je odlična, zapravo nije mi se sviđalo od njihove strane da je njihov trener zapravo objavio takav komentar. I nikad ne smijemo zapravo omalovažavati protivnika. Rano vodstvo Kanađana, kao i na svjetskom prvenstvu 2018. Mi smo se vratili, izvadili i dokazali zašto smo visi prvaci svijeta i zašto to branimo sad u Katru. Odlično, odlično. I to najviše zbog njihovog selektora, što je rekao da će nas jebati. Odlična utakmica, stvarno prvih 10-15 minuta nije bilo dobro, ali tad su onda vatre nakon gola su se trgnuli i stvarno svake pohvale, nijednog igrača ne bi izdvojio, stvarno mislim da su svi izvanredno igrali, ako tako nastave, stvarno vjerujem da će daleko dogurati. Pa solidno, jako dobro da li što je posložio. Što predviđate u utakmici sa Belgijom? Idemo dalje. Vrlo sličnu situaciju, pobjedu. Pobjedu vatrenih. Koliko? 2-0, 2-1, tako negdje. Mi 3-1 će biti rezultat za naš, normalno. A očekujem uvijek kao sportaš da ćemo ući u drugi krug, to je najvažnije. Mislim, nije važan rezultat, važno je ići do cilja, maksimalno do kud se može. Bilo bi divno ponoviti drugo mjesto, a može i prvo isto za promjenu. Kakva bi postava trebala biti po vama? Ista, potpuno isto. Prioritet je samo da igra Bruno Petković. To je glavna stvar u cijelom sastavu. Vezni red ne moram uopće komentirati, mislim da je najbolji na svijetu i s ostalim sam zadovoljan. Pa, neka ostane sve isto osim Marka Livaja. A, okej. Da. To vam se nije svidjelo? Pa, ono, malo ga više hvale, ali nema veze. Okay. Koga bi vi umjesto njega? Pa, bilo ko. Dobro. Bitno da da gol. Sigurno Kramarića, Modrića, htio bi Livaju stavit. Da, ne znam, stvarno, ova postava je bila totalno ok, tako da... Volio bih da zabije Perišić, Kramarić, Livaja isto, Modrić, eventualno. Stvarno, iskreno mi sve jedno mi je koji zabije samo da pobjede. Kakav vam se čini ovaj sastav sa Livajem kao napadačem i Kramarićem kao desnim krilom? Pa mislim da je Kramarić pokazao svoju fantaziju, a i također Livaja. U svakom slučaju, dečkima želim sve najbolje.